Možeš li pogoditi 35 traženih životinja? Za svaki zadatak imaš 10 sekundi vremena, a onda slijedi rješenje. Da li ste spremni? Sretno i puno uspjeha! Koju životinju tražimo? Pauk. Pogodi traženu životinju. Slon. Pogodi životinju. Foka. Koju životinju tražimo? Lama. Koju životinju tražimo? Koza. Pogodi traženu životinju. Tuna. Pogodi životinju. Orao. Koju životinju tražimo? Zebra. Pogodi traženu životinju. Tigar. Koju životinju tražimo? Koala. Pogodi životinju. Jelen. Pogodi životinju. Rakun. Koju životinju tražimo? Zmija. Pogodi traženu životinju. Krava. Pogodi traženu životinju. Dabar. Pogodi životinju.
Delfin. Koju životinju tražimo? Lisica. Koju životinju tražimo? Kengur. Pogodi traženu životinju. Hijena. Pogodi životinju. Vrabac. Pogodi traženu životinju. Gorila. Pogodi životinju. Iguana. Koju životinju tražimo? Pingvin. Koju životinju tražimo? Papagaj. Pogodi traženu životinju. Jazavac. Pogodi životinju. Magarac. Pogodi traženu životinju. Nosorog. Pogodi životinju. Krokodil. Koju životinju tražimo? Flamingo. Koju životinju tražimo? Kameleon. Pogodi traženu životinju. Aligator. Pogodi traženu životinju. Hobotnica.
Pogodi životinju. Orangutan. Pogodi životinju. Tarantula. Koju životinju tražimo? Prepelica.